Bravo. Na iscrpnom izvještaju o mojih 40 godina života i 15 godina svećeništva i 21 godini redovničkog života. Samo ste zaboravili reći da mi je mama iz Bosne, dakle nisam baš ono, ja, skroz purger. Da. Dobro. Da. Čak sam malo više iz Bosne, tako. Dobro. Pa evo, ja inače nisam baš nešto vičan predavanjima, simpozijima, nekakvoj dokumentaciji, iako sam se bavio i u našoj provinciji sam inače povjesničar našega reda. Zaista imali smo mnoge samostane, 43 u Hrvatskoj, 43, a danas imamo samo 3. Imali smo dvije velike provincije, ovu sjevernu sa sjedištem u Lepoglavi i onu južnu dolje u Vinodolsko-istarsku provinciju. Bilo je oko 600 bijelih fratara Pavlina nekoć u Hrvatskoj u vrijeme pred ukidanje kada smo bili najjači 1780. godina, ali evo danas nakon silnih progona, nakon Turaka, nacista, komunista, ostali smo na onoliko samostana koliko smo nekad gotovo imali u Hrvatskoj. Danas imamo po cijelome svijetu 70 samostana, 500 fratara, a od toga u Hrvatskoj nas 20 i 3 samostana živa. Evo. Ali imam dobru vijest, imamo jako puno bogoslova, čak 10, što je stvarno jedan baby boom, što bismo rekli na starohrvatskom, jel? Za naš red, za našu provinciju. I to su dečki iz cijele Hrvatske i Sjedinjenih Bosanskih država i okolo, jel? Tako da su zaista, zaista smo sretni, blagoslovljeni. Što bi rekli u Americi, dakle, tim novim zvanjima. Nešto od toga sigurno ide i zbog naše angažiranosti u pro-life stvarnosti. Nešto od toga ide zbog našeg redovitog molitvenog života. Jel? Još uvijek smo ostali vjerni časoslovu, krunici, nekom dnevnom redu, što zapravo na zapadu vidimo da redovnici sve dublje tonu, ako ih još uopće i ima. Ne? A možda ćemo doći do te teme jer je zanimljiva i veže se sa mnogim našim zajedničkim temama. No, prvenstveno bih htio da se malo pomolimo, evo kratko, da Duh Sveti dođe, možemo zatvoriti svoje oči, lijepo ući u Božju svetu prisutnost, malo prije bila sveta misa, bili smo na klanjanju možda, nakon mise neka taj duh, neka ta euharistijska stvarnost Božje prisutnosti ostane i ovdje u nama, s nama, po nama, da ju ponesemo i svojim kućama. Dođi, Gospodine Isuse, dođi, daruj nam svoga duha svetoga sada. Dođi u naše umore, iscrpljenosti, bolesti, boli, frustracije, depresije, samoće, tame, padove, malaksalosti, dođi, Isuse. Možemo svi reći, dođi, Isuse, dođi. Trebam te, Isuse. Evo me, Isuse. Zovem te, Isuse. Ljubim te, Isuse. Klanjam ti se, Isuse. Slavim te, Isuse. Hvala ti, Gospodine, što se možemo sakriti u tvoje sveto ime Isus, Ješua. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti za tvoje presveto srce, milosrdno. Hvala ti za tvoje rane. Hvala ti, Isuse, za tvoju krv sa Golgote. Molimo te sada da nam daruješ svoga duha svetoga. Recimo, dođi duše sveti, dođi. Dođi sada duše sveti. Dođi duše sveti, dođi gospodine. Dođi gospodine duše sveti, dođi duše sveti. Dođi pomoćnom zagoru bezgrišnog srca Marije, svoje preljubljene zaručnice,
Dođi po molitvi našeg zajedništva, naše crkve. Dođi, Duše Sveti, tako silno trebamo silu odozgor, silu Tvoju, Duše Sveti, ovom svoj sili i nasilju svijeta, tijela, đavla, ranjenosti, naših ranjivosti. Mi trebamo Tvoju silu, dođi, Duše Sveti, dođi, Duše Sveti. Ja te osobito molim, Oče Nebeski, da daš Duha Svetoga svim ovdje prisutnima, bili oni profesori, učitelji, bili oni potpuno nešto drugo, netko drugi po profesiji. Molim te, Gospodine, daruj svoga Duha Svetoga na radna mjesta, u obitelji, osobito ondje gdje je kriza, osobito ondje gdje su neki lomovi. Duše Sveti, nastani se u njihovim srcima. Obasjaj te situacije, tame, magle, izgubljenosti, te nesposobnosti, nemoći i tih svih naših ljudskih krhkosti. Hvala ti, Duše Sveti, što to činiš. Hvala ti, Duše Sveti, hvala ti, hvala ti, Duše Sveti. Mario, Majko života, moli za nas. Mario, Majko nerođenih, Sveta Betlehemska nevina dječice, Sveti Josipe, Sveti Mihajle i svi anđeli, Sveti naš Oče Pavle, svi sveci, svetice Božje, u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo. Dakle, pozdravljam još jedno sve, poznate, nepoznate. S kim se prvi put vidim, možete ovako dići ruku. Bravo. O, baš mi je drago. Evo. Idemo poslije na čevape. Još nije petak. Drago mi je da smo večeras ovdje, da se mogu malo s vama podijeliti svojim svjedočanstvom. Zapravo svi smo na to pozvani kao kršćani, jel? Da svjedočimo. Da svjedočimo onima što su odustali ili su slabi u vjeri, da svjedočimo onima koji ne znaju Isusa. Sve se u životu vrti, kruži, ide ka i oko njega, oko Isusa. Ili ga tražimo, ili od njega bježimo, ili ga ljubimo, ili ga se bojimo, ili ga poznajemo površno, bolje, ili ga uopće ne poznajemo. Sve je pitanje, evo, tog odnosa prema Isusu. I zato bi svaki naš nastup, nas kao kršćana, a osobito nas kao svećenika i redovnika, redovnica, trebalo biti jedno svjedočanstvo, a ne neki suhoparna predavanja neka, jel, koja možda netko i ne razumije ili koja ljude tjeraju u nekakav san prije vremena, jel. Zaspat ćemo oko 11, a do tada ćemo pokušati biti zanimljivi. Dakle, imam dobru vijest, evo upravo danas nas se rodila jedna beba mala, jedno dječešce, čiju sam majku prije, evo, točno 9 mjeseci odgovorio od pobačaja iz Zagreba je. I to je njezino 3. dijete i evo, baš dok sam išao ovdje prema Zagrebu, čuo sam se s njom iz rodilišta i samo je ponavljala: hvala vam, pater Marko, hvala vam, pater Marko. Ne? Ja sam govorio, naravno, hvala Bogu, jer zaista nisam nikada bio niti spreman, niti voljan, niti je to bio moj životni plan, spašavati djecu, majke, pomagati žrtvama nasilja obiteljskog, raditi kuće. Jučer sam u Sisku dogovorio, dakle, novu kuću. To je naša 6. kuća po redu. Dogodilo se prekrasno čudo. Dobili smo kuću koja ima 8 spavačih soba, 3 kata, veliko dvorište, imat ćemo kapelicu, imat ćemo skladište. Dakle, nakon što smo 20 kuća pregledali i na tu uopće nismo obraćali pozornost, pažnju,
Dakle, evo baš ta zadnja koju nismo niti htjeli ići vidjeti, njome smo bili oduševljeni. Tako da ćemo tu kuću uzeti, a i velika je vijest i vama to čini mi se da govorim prvi put, možda sam negdje ovako spomenuo, je jučer na radio Međugorje, da imamo novu kuću, najnoviju, u Varaždinu, odnosno u Varaždinu. Dakle, to je naša sedma kuća za majke i djecu. Neki pitaju je li to toliko potrebno, nažalost je potrebno. Nažalost, moram ići po župama, na tribine, seminare, susretati se s različitim vrstama i grupama ljudi, stari, mladi, studenti, heavy metalci, profesori, liječnici, medicinsko osoblje, ovdje i po svijetu, dakle, i govoriti o onome što zapravo zaista ne bi trebalo govoriti. Meni je s jedne strane toliko žao i krivo što ja moram o tome govoriti, i ne samo govoriti, nego danonoćno i raditi na tome, da se djeca ne uništavaju, da se ta smrtna kazna za potpuno nevina ljudska bića ne događa. Kako je strašno da uopće imamo kuće za samohrane majke i djecu, jel? Kako je strašno da uopće imamo sigurne kuće za zlostavljene žene i djecu. To mi isto je jedna od životnih želja, da otvorimo u našoj udruzi i sigurnu kuću jednog kršćanskog tipa. I već mislim da imamo jedan projekt u kraju Osijeka, vjerojatno ćemo to realizirati isto ako Bog da, baš sigurnu kuću. Ali kažem, strašno je da to uopće moram raditi, razumijete? To je da se mora ljudima koji razmišljaju, koji vide nama, koji u ovom svijetu, medijima, dakle, da nas se čovjek hvali takvim modernim tehnologijama, dostignućima, i toliko smo kreativni, toliko toga možemo, znamo, sposobni smo učiniti i vidimo i na internetu, na primjer, evo otvorite internet, ukucajte pobačaj, to su tisuće i tisuće stranica. Od onoga kako izgleda djetešce, valjda od prvih tjedana života u majčinoj utrobi, kako već sa 10 tjedana siše palac, ima obrve, ima potpuno tijelo čovjeka, jel? Ruke, noge, glava, apsolutno izgleda kao dijete, ne kao životinja ili kao biljka, nego kao homo sapiens, što i jest, i po kromosomima i po svemu ostalome. I čovjek to gleda, jel? Gledate razvoj toga fetusa, fetus na latinskom jeziku znači maleni ili mališan. Čovjek vidi, čuje znanstvenike, renomirane, važne, velike ljude koji se razumiju, doktore, ginekologe, život počinje začećem. Sve nam je to jasno, imamo i stranice sa činom abortusa. Abortus je isto latinska riječ koja znači baciti ili odbaciti u smeće, jel? Aborire. Odstraniti nešto što nije moje. Jel? Dakle, i sve to vidimo, znamo, a opet, evo, taj grijeh, ili kako kaže katekizam Katoličke crkve, taj strašan zločin se i dalje čini, opravdava sve više i više. Guraju se ljudi u to, osobe, žene, muškarci, oba spola. Podučava se da je to čak dobro, da je to čak korisno. Svi smo tome svjedoci. Da, evo, čak militantnim načinima i agresivnošću želimo se mi koji smo za život ocrniti, oklevetati, odstraniti, jel? Maknuti. Dakle, i zato sam žalostan, evo, da ja to uopće moram govoriti, jel, ljudima, da moram uopće svjedočiti. I mislim da je to žalost gospodina Isusa. Kad on kaže u evanđelju,
hoću li naći vjere kada dođem drugi put na zemlju. Jel? I izgleda da živimo upravo tim vremenima koje simbolizira baš ova tama oko slike, odnosno na slici milosrdnog Isusa. Ovo je originalna slika, zato sam ju donio. Malo ćemo nešto o njoj govoriti, na nju ću se referirati. Evo, to je originalna prva slika iz Vilniusa koju je nadgledala sveta Faustina Kowalska. I ta slika je u naše vrijeme, baš u ovo naše vrijeme, od 2005. nadalje, ponovno otkrivana u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj. Imate u Verbumu moju novu knjigu koja se zove Slika Boga nevidljivoga. Možete si nabaviti ako vas zanima povijest i cijela kateheza, vjeronauk ove slike. Ova slika je nešto fenomenalno. Dakle, slika je, ovo je možda malo lošija kopija, ali da vidite original, prekrasan je, ima tolike boje na sebi, toliko kad se stavi na sunce, jednostavno na svjetlo dana, gospodin blješti, drugačije nego ovdje na ovom plakatu, naravno. Tu sliku je 6 punih mjeseci svakoga tjedna dolazila nadgledati, ispravljati sveta Faustina Kowalska, za nju ste vjerojatno čuli svi, velika mističarka, velika svetica, Poljakinja koja je živjela 33 godine i evo ovoga, bila je tajnica, veleposlanica, blagajnica, rizničarka, kako Isus naziva u dnevniku Božjega milosrđa. I ovo je ta prva slika koja iza sebe, u sebi, sadrži nešto što nemaju niti jedne druge slike, dakle druge kopije ili slike nastale iza ove slike. Preporučam da se malo raspitate, da vidite i po internetu. I u toj mojoj knjizi, tko zna i druge jezike, ima puno knjiga o toj slici, osobito nekih 20-30 tajni, o tajstava, misterija koje se kriju iza ove slike. Jel? Nevjerojatno je, kad bih počeo pričati o tome, to bi tu satima mogao, o položaju ruku, nogu, o albi koju Isus nosi, to je ta bijela svećenička haljina, zrake su knjiga za sebe, pogled, kosa, aureola, tama, položaj nogu, rane na rukama, noge bez rana, natpis Isuse uzdan se u te. To je sve jedna duboka, duboka stvarnost Božjega milosrđa i tajni koje se nalaze u ovoj slici. Zato Isus rekao da oni koji će štovati ovu sliku, da će ih on sam braniti na posljednjem sudu i da neće vidjeti pakla, ognja paklenoga, tako piše u dnevniku. A prva rečenica u dnevniku svete Faustine je upravo ta. On kaže, Faustina kaže, naredio si mi slikati tvoju sliku. Znači, čak ni dnevnik Isus nije naredio. To je naredio njezin duhovnik, blaženi Mihajl Sopočko, ali ovu sliku joj je naredio, jer ta slika, ova slika, baš ova, ne one druge koje ste vidjeli, koje možda imate doma, slobodno ih imajte, sve su to slike lijepe, blagoslovljene, ali ovo je prava slika, ovo je prva prava Origigi slika. Dakle, ona je u središtu Božjega milosrđa. Ona jest Božje milosrđe. Kažem, to je jedno predavanje samo za sebe. Zašto sam ju danas donio ovdje? Zato što govorimo o životu kao daru, kao o blagoslovu i kao o, kako smo rekli u plakatu, čudu. Evo. I kada sam gledao svoju sliku u svojoj sobi, tog milosrdnog Isusa, sliku milosrđa, inače ovo je slika presvetoga trojstva, jer gospodin kaže u Bibliji, tko je vidio mene, vidio je i oca. Dakle, gledamo Isusa, gledamo oca. Ove zrake, to su, evo i simbol duha svetoga također. Znači, ovo je slika presvetoga trojstva. Jedini
i portret gospodina Isusa, kojega on sam izričito zahtijevao i cijelo djelo milosrđa je vezao uz ovu sliku. Čak ne niti uz krunicu milosrđa, niti uz devetnicu, niti uz bilo što drugo, blagdan milosrđa, baš ovu sliku. Slika je u središtu, slika je nešto vrlo, vrlo posebno. Evo, preporučam kupiti ovu knjigu, jer zbog njeg sam završio na hitnoj. 6 mjeseci sam ju pisao, užasno me bolila glava, poludio sam od bolova, od nesanice. Kad sam završio zadnju rečenicu, stavio sam točku, sve je nestalo. I onda sam vidio da je knjiga stvarno nadahnuće. I nema gdje nisam pisao misli koje su mi dolazile uz ovu sliku. Ne, kapelica, crkva, nema mjesta, ali znao sam auto parkirati da zapišem misao. Hodao sam ko izbezumljen danonoćno sa tim nekakvim blokićem i pisao sam misli o ovoj slici. I tako je ta knjiga nastala. No, zašto sam ju donio? Zato što kad gledam sliku, i taj pojam život, ja, evo, to je život. E, to je čudo. Isus je čudo. Isus je prvo najveće čudo svemira. Isus je čudo. I on svojom dakle, lijevom rukom otvara mjesto gdje se nalazi srce. Tu je izvor života. Isusova ljubav, srce je znak ljubavi, jel? Kad ste bili zaljubljeni ili još uvijek jeste, jeste crtali srčeka, jel tako Nikola? E, a neka srčeka pa nešto ovo, ono, srce je simbol ljubavi. Isus Krist je srce, Isus Krist je ljubav, Isus Krist je život, ja sam put, istina i život. Isus kaže u Evanđelju po Ivanu, 10. poglavlju, kaže, došao sam da, što imaju na svijetu ljudi? Život. I to kakav život? U izobilju. U izobilju. Gospodine, želi da mi živimo životareći. Da to bude život u izobilju. Zato je kršćanstvo posebna religija, koja u biti nije religija, nego je odnos živi, dinamičan, koji mijenja sa Isusom, sa Kristom. To je kršćanstvo. Kršćanstvo bi trebalo biti avantura. Mi smo trebali gorjeti od tih zraka milosrđa. Mi bismo ih trebali davati drugima. Mi smo trebali uživati u ovom životu. Uživati na pravi način. Nije uživanje samo, razumijete, čaša crnog vina, cigara, kubanska, noge na stol, ne znam, hotel, 5 zvjezdica. Ne, nije to. Nego u izobilju. Gospodin nam daje život i želi da živimo život u izobilju. A to je život koji je pravilno shvaćen, koji je prožet Kristovim životom, a taj život u Kristu dolazi iz njegova srca. I zato ljudi koji ljube, oni žive. Ljudi koji su zagledani u Isusa, oni će vidjeti i drugu osobu i shvatiti drugu osobu i prihvatiti drugu osobu. I ovaj užasan mrak, ova tama koja je danas tako prisutna u našoj civilizaciji, koju Papa Ivan Pavao II. Naziva civilizacijom ili kulturom smrti, vidite, ne može ugušiti taj život. Aleluja. Ne može ugušiti, ne može protjerati Isusa iz tog našeg života, ako mi ne dopustimo. Jel? Taj Isus svijetli, život će se uvijek proslavljati, izvući iz kandža smrti. Život će uvijek pobjeđivati, bez obzira kako tamno bilo, zato što Bog ne odustaje od čovjeka. Imamo jednog nekršćanskog pisca, onaj indijski Tagore, ne? On je rekao vrlo lijepo, kaže, dok god se djeca rađaju, to je znak da Bog nije odustao od svijeta. I djeca se rađaju, i međutim djeca se i uništavaju. I ja bih vam posvjedočio,
kako je Bog velik, kako Bog ljubi čovjeka, kako je svaki život zaista čudo i dar. Zaista čudo i dar. U zadnjih 20 godina mi smo u našoj udruzi koja danas broji 18 podružnica i kao što ste čuli već evo i 7 kuća samohranih majki i djece. Mi smo spasili tisuće djece. Uopće nismo gledali na ljudske obzire, na nekakve ljudske kriterije. Naš prvi letak, sad ću vam reći nešto što nikad nisam u životu rekao, naš prvi letak je bio na ćirilici. Da, mi smo to davali posuda okolo. Onda, jeste kad vidjeli naše letke? Evo, tamo se okrenite, tamo su vam letci. Slobodno si uzmite te letke. U te letke si uzmete slobodno, posljednoste ih. Donio sam malo više da možete i po župama podijeliti ili po molitvenim zajednicama. Dakle, došla jedna žena koja je bila pravoslavne vjeroispovijesti i zamolila je, kaže da je u njezinoj zemlji i tako dalje, u Crnoj Gori, ima jako puno pobača i tako. I odmah alarm, odmah akcija, odmah konkretno. Do dana današnjeg je to ostalo u našem apostolatu. Konkretno, jel? Možda ćemo nadrapati, možda ćemo pasti, možda se nećemo snaći, ali konkretno, moramo konkretno djelovati. Nema kada trudnica zove, kada dečko zove, kada se dogodi kakva neplanirana trudnoća i tako da je to nama alarm. Krećemo odmah u pronalaženje pomoći za tu majku, za taj bračni par ili za te zaručnike ili evo što god već bili. I to je moja poruka i vama. Ne? Mi se nad abortusima možemo zgražati. Mnogi ljudi odmah strašno, što je strašno. Beba nije, djetešce nije tumor. Dijete nije izraslina koju treba maknuti. To dijete ima besmrtnu dušu od trenutka začeća. To dijete ima svog anđela čuvara od trenutka začeća. To dijete prema Jeremiji, proroku i Izaiji, kada čitamo Stari Zavjet, ima i svoju misiju, ne, od trenutka začeća. Plan, Bog ima plan s tim čovjekom. Od majčine utrobe. Kaže, od majčine utrobe prozvao sam te, namijenio sam ti da budeš prorok, ne, govori u Starom Zavjetu Bog. Kaže, Psalam 139. Tako si me čudesno satkao u krilu moje majke. Kaže, hvala ti što sam tako divan i predivan. Ne? Tako bismo i mi trebali Bogu zahvaljivati za taj dar života. Mnogi ljudi su u teškoj depresiji, jer ništa dobro, lijepo ne vide u životu. Daću vam jednu konkretnu vježbicu kako su nas učili dok smo bili još mladi fratri. Svakoga dana na večer mi smo trebali uzeti prije spavanja krunicu, ovako kako ja imam, i dakle, nakon naših zadnjih molitava koje smo imali osobnih i zajednički, morali smo barem na jednoj desetici, a preporučivali su i na drugoj, i na trećoj, i četvrtoj, i petoj, pred, evo, Gospodinom, zahvaliti na svakom zrnu za neku milost, za nešto lijepo, za nešto dobro što se toga dana dogodilo. Evo jedna praktična vježba za sve ovdje vas prisutne. Svakoga dana, razumijete, i vidjet ćete malo po malo, kako Duh Boži i anđeo čuvar, šapta će vam uho, vašim srcima, savjestima, nije sve tako crno, nije sve kao ovo što je iza Isusa, nego nije sve tako kako se čini, isto tako. Postoji puno lijepih stvari svakoga dana, jer život je dar. I Bog nas nije stvorio da bi nas ovdje tlačio, da bi se nad nama iživljavao ili da bi nas kažnjavao. Bog nas nije stvorio da se ovdje mučimo i da, ne znam, uzdišemo i stenjemo. To je
To je zasluga zmije i onoga što se dogodilo u Edenu. I svi smo ujedeni od te zmije. I naravno da imamo svoje križeve. Ne možemo biti učenici Kristove ako nismo poput učitelja, kaže on u Evanđelju. Dakle, naši križevi su mnogovrsni. Teško je živjeti. Život je borba. Ali je život isto tako i veliki, dragocjen, prekrasan Božji dar. Prvi Božji dar, a sve drugo je na drugom mjestu. Pa čak i vjera je drugi, treći, petnaesti Božji dar, ovisi kada se krstimo i kada ju počnemo prakticirati, kada se obratimo. Ali život je prvi Božji dar. I Einstein je rekao, kaže, na život možete gledati na dva načina. Ili kao da je sve čudo u životu, ili kao da ništa nije čudo. Jel? I evo, pozivam i sebe i vas da uvijek gledamo na život kao da je sve u njemu čudo. I onda kada na večer uzmete kruničicu, deseticu i kada ta zrnca, evo vidjela sam na primjer, ne znam, danas svoju kćer. Evo, pa to je dar. To je dar, razumijete? To što si ti kao majka vidjela svoju kćer, razgovarala s njom, ne znam. Nemo dalje, ne? Bilo je, danas mi je bilo ugodno, lijepo, ovo vrijeme mi paše. I to je dar. Druga osoba, priroda, društvo nekako, izvanredne neke milosti. Koliko između vas ste se ovih dana možda ili danas ispovijedili, to je dar. Primiti svetu pričest, to je dar. Čuti nešto lijepo, pa čak i nešto svjetovno lijepo. Gospodin nas nije učinio nekakvim mrziteljima, to apsolutno nije Božja volja, jer svijeta. Mi živimo u tom svijetu, mi trebamo biti drugačiji, ali se trebamo radovati i stvarnostima ovoga svijeta, jel? Jel, gospođe, na primjer, šopinzima, jel? Pogotovo kad su popusti. I to, izlet, zašto ne? Ne samo hodočašće, nego i izlet, ne? Zašto? Gospodin se raduje onome čemu se mi radujemo. Sve možemo proniknuti svetošću, ne? I sakralnošću, i zahvalnošću Bogu koji je izvor svake ljepote, dobra, plemenitosti, vječnosti i svega što je evo, za dušu i za tijelo dobro. Jer nismo samo duša, nego smo i tijelo. Ne? I zato ajmo gledati na sve kao na čudo. Postoje čuda koja su prirodna, ajmo reći, naravna i postoje nadnaravna čuda. Jel? Ako gledamo na sve kao na čudo, to je prekrasan način proživljavanja života. Pa i čudo kada trpimo, kada nosimo križ, kada smo prignječeni tim križem, ali svaki dan izdržati to s jednom radošću duha ili s jednom još tješiti druge možda, ne, u toj boli, pomagati drugima, tražiti neke mogućnosti da ta bol postane sjeme nečega dobroga za druge i za mene i za duše u čistilištu, to je ono što se u duhovnosti zove prikazivanje, jel? Prikazivanje. Mi kad smo bolesni i kada nam je nešto teško i kada smo u nekom sukobu, nesporazumima, mi trebamo to prikazivati Bogu, da to ne ode, da to ne bude bez veze, razumijete? Da to ne bude samo trpio sam, trpila sam i gotovo. Ne? To trpljenje može biti spasonosno. Ti možeš to prikazivati za svoje dijete koje, ne znam, je li u nekakvoj drogi i tako dalje, za njegovo obraćenje. I to možemo prikazivati, kažem, za duše u čistilištu, za naše pretke, pokojne. I ima toliko ti za svećenike. To je ta duhovna povezanost kroz prikazanje naših križeva. I ako ćemo gledati da je sve čudo ovo stvoreno, da je čudo svjetlo, da je čudo struja, da je čudo ovaj mikrofon, pa kako to radi, mislim, pa kamera, pa ti mobiteli, pa ta tehnologija, pa drugi čovjek,
je čudo. Eto, djetešce u utrobi je čudo, čudo. Neki dan sam bio u Vinogradskoj, imao sam tu čast, ja sam se odrvenio kad sam vidio, jednostavno nisam znao kako bih reagirao. Vidio sam malo djetešce, dakle, važilo je 500 grama u inkubatoru i tamo jedna ljubazna doktorica tamo odvela na neonatologiju i u tom jednom posebnom inkubatoru i kaže da je to najmanje djetešce koje su u toj bolnici ikada porodili. I ja sam imao tu radost, čast da gledam. Ja sam, znate šta, ja vam to ne mogu opisati. Nema druge riječi nego čudo. To je mala, ovako mala bebica, ovako mala. Ona je sva prozirna. Ovako mala glava, tako mala glava. Nevjerojatno. To je čudo. Ja sam bio fasciniran. Vidiš to, naravno, znaš. Vidiš na internetu, tamo, vamo. Jel, znamo kako izgledaju djeca prije poroda, u porodu, poslije poroda. Ali vidjeti ovako ovo na nekoliko centimetara od mojih vlastitih očiju, to djetešce, tako savršeno, tako prekrasno, tako neopisivo. I onda se sjeti da je Isus bio takvo dijete. Evo vam razloga zašto zloduh, zašto demon, jel, mrzi nerođenu djecu i djecu općenito i žene pogotovo na jedan poseban način, ženstvenost, majčinstvo, ženu, osobu žene, jel? Pouku i poruku žene kao žene, jel? Zašto toliko mrzi? Zato što je Blažena Djevica Marija žena, što je ona izabrana iz izraelskog naroda, zato što je ona je potpuni čovjek, ona nije božica, boginja, ona je čovjek, ne, židovka, hebrejka, Mirjam. I zato mrzi zna duša, mrzi tu ženu, vas koje ste žene, zato što vam je Bog darovao tu sličnost Blaženoj Djevici Mariji. Jel? Zašto mrzi nerođenu djecu? Isus je bio fetus, Isus je bio embrij, Isus. I kad mi govorimo o pobačaju, o svemu ovoj cijeloj civilizaciji smrti koja u sebi obuhvaća pobačaj, eutanaziju, kontracepciju, umjetne oplodnje takozvane, i mnogo svega ovoga drugoga što se danas reklamira, nudi, što čovjeka već zaglušuje, jel? Piše na jednom mjestu u Svetom pismu, prvoj Timotejevoj poslanici, da će doći vremena kada će se ljudi zatvarati uši da ne čuju istinu. Živimo baš u takvim vremenima, jel? I jako je važno tu istinu tražiti, jer Isus kaže, tko traži, taj će i naći istinu. I ta civilizacija smrti je strašna. To je borba između čovjeka i Boga, jel? To je borba koja je izvan ljudska. To nisu, razumijete, vi kada gledate te transparente, vi kada gledate tu viku, dreku tih ljudi koji toliko mrze, koji su toliko neargumentirano protivni pro-life pokretu. Vi kada slušate neke svoje kolege ili članove svoje rodbine koji jednostavno više ne žele razmišljati, jel? Homo sapiens, jesam, mislim, dakle, jesam. Ali ne žele više razmišljati, razumijete? Ja sam jučer me je grozno to nekako dotaklo, ne znam, ste vidjeli na Dnevniku je bilo, kako će se ovih dana u Francuskoj donositi zakon, jer već postoji prijedlog zakona i sve, da se razina spolnog općenja sa drugom osobom spusti s 18 na 13 godina. Dakle, 13 godina. Dakle, pedofilija, jel? Budimo, i ta, ne kaže dijete, nego osoba, 13-godišnje osobe, jel? 13 godina. 13 godina.
I sad ja kažem to jednoj župljanki, tako smo razgovarali, rekao sam da me to nekako, to je strašno, zamislite koliko će se tu u školi morati promijeniti. Kako mi ćemo na vjeronauku ovo govoriti, oni ono, pa to je jedan, to će biti neminovno različiti sukobi, jedna duboka povrijeđenost tih ljudi, te djece, toga, ja ne znam dokud će sve to dovesti, do javnih kuća sa djecom, ne znam, razumijete? A to je ono što nas čeka za 5 do 10 godina, ovo su sve neke pripreme, jel? I ne znam da li adekvatno odgovaramo na to, jer ja ne čujem baš previše poziva na molitvu, na pokoru, na post, na bdijenja, a to su nebeske, evanđeoske, to je kršćanski odgovor, ne? Nije kršćanski odgovor, kako su nas učili često, pa i na bogoslovi moramo se dokazati, iskazati, moramo znati Facebook, imati Twitter, moramo lijepo izgledati, moramo eruditivno se izražavati, intelektualci biti, klišeizirani nekakvi, uvijek fini i ne znam što sve ne, i nekakvi supermeni. Ne? A to su sve ljudske metode. Ja sam nekad malo ljut, ne, na naše... Što ne kažu ljudi, braćo, vjernici, mi trebamo na koljena, ne? Neće nas YouTube, neće on nikoga odgovoriti od pobačaja, vrlo malo će ljudi odgovoriti, pogotovo, mislim, osim ako je iza toga neka molitva, ako je iza toga zazivanje Duha Svetog, ako je iza toga egzorcizam. A ovako neće ništa, ovo ljudsko, ovo ostaje sve ljudsko, sve ljudske metode, ne? Sve ljudske metode, kao što me gospodin Vlado me pitao, ćeš donijeti kompjuter, prezentacije, power nešto, PowerPoint, ovo ono, Blu-ray, ne znam šta ste ono sve nabrojali, sve neke, glavno ja ću donijeti plakat neki za 300 kuna, se napravio se isto na hrvatskom, zove banner. Dakle, razumijete? Mi trebamo moliti, mi trebamo vapiti, mi se trebamo boriti oružjem koje nam je gospodin darovao na gori Matejevo evanđelje, 5. poglavlje, ljubi svoga neprijatelja, okreni obraz, daj se čak izgaziti, prikazuj to, ljubi do kraja, budi milosrdan, kao što je Papa Franjo milosrdan, do krajnjih granica, on ide u zatvore, on ide bivšim prostitutkama, on ulazi u blato čovjeka, on se druži sa nekakvim ljudima koji nisu uopće kakvi, razumijete, nemaju v od vjere, ne? On je milosrdan, Bog je milosrdan, Bog je ludo milosrdan, Bog je uvijek tako milosrđan da je to neshvatljivo, da je to neobuhvatljivo, da je to potpuno nelogično milosrdan, nelogično. Bog je sablažnjivo milosrdan. Sablažnjivo milosrdan. Ja? Mi bi na tolike Božje kretnje milosrđa odgovorili bismo ono šokom. Kako je moguće? Pa taj čovjek je ubio. Pa ta žena imala 50 abortusa. Ti joj opraštaš. Da! Ne samo da oprašta. To zaboravlja. Isus je rekao svetoj Faustini, ja kada opraštam, ja zaboravljam. A znate kako nas uče, opraštamo, ali nećemo zaboraviti. A to nije kršćanski, to uopće nije kršćanski. Mi smo prvo kršćani, što znači Kristovi, a onda smo Hrvati, Srbi i ostali. Jel? Mi smo prvo kršćani, a onda smo sve drugo. To je naš glavni identitet. I kad bi to bio stvarno naš glavni identitet, onda bismo drugačije svjedočili evo u ovoj takozvanoj kršćanskoj zemlji. I vidite, u tome je problem kod pobačaja, što je to sukob tih dviju sila, nebeskih sila. Nije to nije tu neki čovjek nešto, tu je u pitanju Bog i tu je u pitanju naš neprijatelj. Ne? To je to. Abortus je komadanje Kristova srca, to je gaženje njegova srca.
Abortus je najveća bol nebeskoga oca. Pročitajte se u dnevniku svete Faustine kako je ona, kako je, je Isus dao da osjeti tri puta u životu od 8 na večer do 11 na večer neizdržljive ljudski gledajući bolove. U dnevniku piše. Jel? Neizdržive. Ona je toliko patila da zvali su liječnike, dali su injekcije, povraćala je, ona se savijala na podu. Ona je toliko patila, ništa joj i nitko nije mogao pomoći. I kad je ona skužila, razumjela da je to, da se to ponavlja već treći put i da su to specifični bolovi, da to nije zbog tuberkuloze koju je imala ili zbog anemije koju je imala ili slično. Jer baš da nešto specifično, da baš nešto čudno u toj boli. I kada se Isus ukazao, onda ga je pitala, gospodine, zašto te boli? Kaže, Faustino, ja sam ti dao da ti tri puta, piše u dnevniku, da ti tri puta osjetiš bol mojega srca zbog ubojstva nerođene djece u majčinoj utrobi. Evo. Ubojstvo nerođene djece, to nije neki papa rekao, izmislio, svetac, ne znam, ili, ne, to su riječi samoga Isusa. On tako naziva pobačaj. Ne? Dakle, to je, to je jedna specifična, to je odbacivanje života, pogrda tog života, neprihvaćanje tog života. To je jedna specifična bol Kristovom, raspetom, satrvenom, slomljenom srcu. Ne? Jedna specifična bol. I vjerujte, mi tu bol nosimo, mi koji smo angažirani u ovaj pro-life pokret. Mi tu bol itekako nosimo, osjećamo. Mi se svaki dan s njome susrećemo. Nevjerojatno je koliko bračnih parova želi začeti, ne može. Jel? Navodno svaki četvrti brak u Hrvatskoj ne može. A koliko je s druge strane lako pobaciti dijete. Koliko je lako odbaciti ovaj dar. Znate što ja kažem, i tada se malo šokiraju djevojke kada razgovaramo. Evo, baš jučer sam odgovarao jednu majku iz okolice Splita. Ja njoj kaže, ona meni kaže, pa znate, kaže, lako je vama, vi ste svećenik, dobro, ok, mislim si ja, lako, jako je lako, da. Nego, kaže ona meni, dakle, dijete nije uopće željeno, dijete je došlo u najgore mogućem trenutku, znate, ono, klasična priča, nema se posla, studiraju, roditelji su protiv, momka uopće ni ne zna, to je neki ovako dva tjedna su hodali i tako dalje. Dakle, klasika, ono, sve najgore, jel? A ja njoj kažem ovako, ti si već majka, ti ne možeš to promijeniti. Stvarno ne možeš to promijeniti, jel? Nerazumno je to mijenjati. To je kao pokojni onaj Michael Jackson, crnac, a hoće biti bijelac. Alo, mislim. Ne možeš promijeniti neke stvari. Neke stvari ne možeš promijeniti. Jel? Ti si majka, ti nosiš pod svojim srcem dijete. To dijete tebe treba i ti trebaš to dijete. Kažem, samoća je najgora stvar u životu. Znate vi da se prošle godine preko 1500 ljudi je učinilo suicid u Hrvatskoj. Većina od njih nisu bili branitelji, kako se pomisli, ili ne znam, ljudi koji su doživjeli neku tešku nepravdu, nego baš starci, ljudi koji se nisu mogli nositi sa samoćom. Odgajaš cijeli život dijete, potomke, a oni šmugnu u Njemačku, Švedsku, Irsku, više ti se nikad ne jave, ne? Ili se svađaju oko imovine, ili se mrze međusobno, ili nemaju 5 minuta tjedno da te posjete, a žive 2 ulice dalje. Masa je takvih, vjerujte mi, kao svećeniku, koliko sam ja tih razgovora i ispovjedi čuo, koliko su ti ljudi stari očajni, samoća je užasna stvar. Ja kažem, ti ćeš, draga majko, ti ćeš imati dijetešce koje kad se vraćaš s posla, neko će te čekat doma.
Neko će te čekat, neko će te zagrlit, poljubit, neko će ti reći mama, jel? Neko će ti reći volim te. To su stvari bez kojih mi ljudi ne možemo živjeti. Niko ne može živjeti bez ljubavi, ne? Nitko. To je upisano u naše biće. Mi smo po tome, između ostalog, slični Gospodinu, jel? Kaže da smo stvoreni na njegovu sliku. A Bog je ljubav, 1. Ivanova poslanica 4.16. Bog je ljubav. Deus caritas est. Taj caritas znači milosrdna ljubav. Ne? Život je čudo Božje milosrdne ljubavi. I zato svi trebamo te ljubavi. Svaki čovjek treba ljubav. Kad nema ljubavi, mi venemo kao cvijet nekakav. I kažem toj majci, reći ću ti nešto šokantno, ali što znam da je 1000% istina. Znam iz 20-godišnjeg iskustva spašavanja nerođene djece. Vidio sam sve, čuo apsolutno sve. Bio ne znam koliko puta u životnoj opasnosti, razumijete? Zbog prijetnji i tako dalje. Bilo je svakakvih trenutaka, svakakvih silovanja, vezana cura s lancima, na panju, 3 policajca i tako dalje, nekakva stražara. To su strašne stvari. Droge koliko smo vidjeli, koliko, alkohola, sirotinje, ne možete vjerovat što sve naše kuće, stanovi, zgrade, haustori. Jednom sam u 3 ujutro išao po jednu curu, 16-godišnju, negdje tamo u Međimurje da ju spasimo i tako dalje. Svašta sam doživio, nema čega nisam. Ništa mi više ne može niti sablazniti, niti iznenaditi. Ozbiljno, uopće. I vrlo dobro razumijem tu Božju milosrdnu ljubav prema ljudima koji su slomljeni, odbačeni, nesretni. I ja njoj kažem, toj majci, jučer, ja kažem, slušaj, baš zato što ti imaš te probleme, ponavljam, mlada, neželjeno dijete, roditelji protivni, dečko protivan, nije završila faks, nema posla, znači sve protiv. Baš zato ti Bog daje ovo dijete. Razumijete? Ne zato da bi te on kroz to dijete dodatno opteretio i uzeo ti ono ostatak one snage koju možda imaš još, ne? Nego baš zato ti daje dijete. Ona me pita kako vi to mislite. Pa ne da mislim, nego znam, ženo Božja, da je to tako. Baš zato ti sad daje dijete, da ti prestaneš sa promiskuitetom, da ti prestaneš sa grijehom, da ti prestaneš sa nekakvim tamo frajerima što nema smisla i ne znam što sve. Da se ti okreneš sebi, da ti budeš zrela, da ti postaneš zrela sad kroz ovo dijete, da ti postaneš odgovorna kroz ovo dijete, da ti doživiš ljepotu života kroz ovo dijete, bez obzira što će ti dijete biti križ uz to što je blagoslov. Ali dajte recite, kad ja kao svećenik ovako radim na kraju mise, što radim? Blagoslivljam. A čime blagoslivljam? Znakom križa. Križ je blagoslov, jel? To što će se ta majka mučit s tim djetetom, po hitnoj, u bolnici, ne znam, što će iz matematike imati 1 neprestano kao ja, svih 8 razreda, u osnovnoj i sve 4 u srednjoj. Ali ta majka će biti uz to dijete, razumijete? Ta majka će biti tu, trebala bi biti tu. To dijete je križ i blagoslov. Blagoslov zato što je križ nekad. To je odgoj je križ, normalno. Pa nema, mislim, jel, ljudi smo, svi smo ljudi. To dijete zahtijeva svoje i daje, ali i zahtijeva muku tu i trpljenje roditelja. Ja ne kažem, baš zato ti je Bog dao sada to dijete. Ti sad to ne razumiješ, ali jednom ćeš razumjeti. Jednom ćeš razumjeti da je to dijetešce
odgovor Boži na tvoju muku koju možda nisi ni svjesna da imaš. Jel? A ima muku. Ako ima 19 godina, a već je bila sa 5, 6, 7 dečkiju, i ako je, ne znam, ako je ranjena, ako je pomalo i drska, i ovakva, i onakva, i ona je, nešto nedostaje, nešto je, negdje je nekakva praznina, negdje je nekakav lom u duši, negdje je nešto što treba zacijeliti, nešto što treba osloboditi. I Bog daje dijete, Bog je stvoritelj. Bog je stvoritelj. Čovjek misli da može nešto stvoriti, ne? Ali Bog je onaj prvi, onaj temelj stvorenja. On je stvoritelj. I zato život je uvijek čudo. Uvijek je čudo. Spasiti život je čudo. I vi možete isto u tome sudjelovati. Svi smo mi pozvani danas biti veliki borci. Dosta je sjedenja, dosta je razmatranja, filozofiranja, dosta je donošenja razno raznih akata i dokumenata, dosta je lijepih riječi. Jel? Evo, mene zanima koliko je, sad da pitam ovdje, vas bilo ispred bolnica, na primjer ovu kampanju za inicijativu 40 dana za život. To je vrlo konkretno. To je vrlo konkretno. Riječ je o djeci, o vašoj djeci, o vašim unucima, o djeci vaše djece, ne? Taj duh smrti koji se očituje kroz tolike reklame, medije, u školama, muziku, filmove, igrice, pornografiju, ne znam kroz što sve ne, taj duh smrti se spriječava u takvim akcijama molitvenim, miroljubivim, jel? Nikada nemojte reći za majku da je ubojica. Ne? Ja to nikad u životu nisam rekao, da je majka ubojica djeteta. Ja, to je vrlo ne-kristovski. Ne? Isus kaže, vidite ove oči njegove ovdje, kaže Faustini, to je moj pogled sa križa. I onda je dodao, kaže Faustino, reci ljudima da ja ovako gledam na njih, jel? Kada su na dnu, kada je čovjek na dnu dna, Isus nas gleda milosrdno i želi nas podići, nikada ne osuđuje, nikada. Reći majci da je ubojica, to je neljudski, a to uopće nije kršćanski, takav način razmišljanja je potpuno bi nam trebao biti stran. Sjetite se da Isus kaže Judi prijatelju, ne? U zadnje trenutke druženja s apostolima i pred muku i pred smrt, on izdajicu naziva prijateljem. Oprosti im, oče, ne znaju što čine. Tako isto toj ženi želi oprostiti tom muškarcu, tom doktoru. Jel, tom ginekologu, aborteru. On želi oprostiti. On se želi smilovati. Ali kanal toga moraš biti ti i ja. Razumijete? Vi ste sada, niste trebali doći večeras. Niste trebali doći. Time što ste došli, sad ste si svoju sudbinu zapečatili. Vi sad morate biti pro-life. Jer će vas Isus na posljednjem sudu pitati što ste vi u tom smislu učinili. Ozbiljno vam kažem. Jel? I mi sad moramo nešto učiniti. Stati ispred bolnice je jedan od načina da pokažemo da nam je stalo do tog malenog Isusa danas, u toj Mariji danas. Jel? I da nam je stalo što se događa u našim bolnicama koje su, evo, nažalost, danas te Golgote, te Kalvarije. Ne samo zbog muke pacijenata, nego i tekako zbog tih usmrćivanja nedužnih života, te dječice nerođene, a začete. Što bih vam još ovako mogao reći?
osim da vas Bog voli i da ima divne planove sa vama i s nama i da se proslavlja prekrasno. Vidite, kad sam gledao jedan dokumentarac na HTV-u, tamo jedan doktor kaže, meni kad dođe žena, ja ni ne pokušavam nju odgovoriti, ona M ima pravo na to, na taj pobačaj. M kaže, nemam nikakve dvojbe da ne bih uspio, da bih uspio ju odgovoriti, jel? Kao, ne da se odgovoriti, jel? To je tako, tako jedna velika laž. Ja sam prošle godine oko 70 majki odgovorio od pobačaja. Jedna osoba. A zamislite ove sve naše molitelje, volonteri i tako dalje. To su čudesa. Bog se divno proslavlja. Jednu majku sam odgovorio, nosila je trojke. Tri dečkića je nosila. Razumijete? Šta je pobačaj? Nikad ta majka nije ostala gladna. Nikada. Nikad nisam čuo. Nikada. Na 800 mjesta gdje sam propovijedao u svijetu, 20 zemalja sam bio, nikad nisam čuo da je ona osoba, mama, tata, koji su ostavili život tom djetetu, da su poslije rekli, žao nam je što nismo učinili pobačaj. Nikad to nisam čuo. Jeste vi kad to čuli? Nikad ja nisam čuo. A majke koji su i očevi koji su dopustili abortus u svom životu, do kraja života negdje tu ostaje ta misao. Do kraja života negdje ostaje ta muka. Ona se malo pojavi, malo nestane, ali tu je. Malo je intenzivnija, malo se smiri, ali tu je. Ne? Jer to je čovjek, to je dijete. To je ta trudnoća, to je čudesno Božje djelovanje preko muškarca i žene. Ne? To je nešto, to je taj veliki, ogroman dio čovjeka s abortusom nestaje. Ali nestaje za ovaj svijet, a ne nestaje za drugi. I to bismo mi trebali naglašavati, da svi oni koji su učinili taj grijeh pobačaja, da se trebaju pomiriti s Bogom na ovome svijetu. Jer se istovremeno automatski pomiruju i sa tom djecom koja su pobačena u njihove obitelji, njihovom braku ili izvan braka. Ta dječica će vas prve, tako bismo trebali reći ranjenima pobačajem, dočekati na nebeskim vratima, na vratima nebeskog Jeruzalema. Evo, gospođa je tu bila u Jeruzalemu još prekjučer, jel? Tako je. Dakle, na vratima nebeskoga Jeruzalema ta djeca će čekati. I jedva čekaju da ti pruže ruku, da uhvate ruku i da kažu mama, tata. Ne? Ta djeca su živa, ona su kod Gospodina. Za njih se brine blažena djevica Marija. I u trenutku kada Bog oprosti taj grijeh toj osobi, toj ženi, tom muškarcu, tom doktoru, bilo kome, ne? U tom istom trenutku dijete oprašta i opet se rađa jedno čudo, ne, u životu toga čovjeka. Dakle, sve je čudo, čudo, čudesno, sve povezano sa životom, sa spolnošću, sa prokreacijom, sa nastajanjem čovjeka. Svaka žilica u tijelu, atom, sve je čudo. Život je prekrasno čudo. Život treba braniti. Mi se stvarno, braćo i sestre, nalazimo u jednoj vrlo ozbiljnoj, vrlo teškoj situaciji danas. Kada to dijete prestaje biti dijete, kada to dijete je nevidljivo, kada više nemamo srca, čovjek prestaje imati srca za djecu, za stare, za beskućnike, za izbjeglice, za manje, za drugačije. Ne? Jer čovjek ludi danas, ludi, nekontrolirano i događat će se u budućnosti grozno, razumijete? Čitamo u Francuskoj, na primjer, ponovno
da su zabranili internetske stranice, letke i slične materijale koje nagovaraju žene da odustanu od pobačaja. Može se dobiti 3 do 5 tisuća eura kazne za raspačivanje takvih materijala ili za stajanje ispred bolnica. Ne? To će doći i k nama. Ovi letki, letci koje ja dijelim, ne, tako da je, za koju godinu će biti ilegalno, jer se abortus uspoređuje s vađenjem zuba. To je tako, to ništa, jel, malo analgetika poslije i tako da antibiotika. Jel? A gdje je ta muka u toj osobi, u svima njima koji su to izvršili, planirali, psihička muka, depresije, psihoze, ovisnosti, suicidalnost, nesposobnost da se, da se prašta, da se primi oproštenje. Toliko toga je u tom postabortivnom sindromu da je to nevjerojatno. To je nemoguće ispisati ukoliko je tih, jel, situacija jednog totalnog zabetoniranja duše i duševnosti i duhovnosti i tako dalje. Zato trebamo braniti život, trebamo se oduševiti životom, trebamo se zalagati za život na svim nivoima, u svim dimenzijama, trebamo konkretno ne bojati se šta će biti. Isus će svjetliti, Isus će uvijek tu biti, Isus će uvijek pomagati. Isus nas vodi, mi u sekundi se mogu situacije u svijetu, u društvu, u crkvi promijeniti. U sekundi. Jel? Ali jako je važno što mi kao kršćani možemo i moramo činiti. Evo, završit ću sa jednom slikom 93. godine. Čini mi se u Poljskoj, ja sam studirao u Poljskoj, kao što je Vlado rekao. Dakle, i tada je bilo tamo, smjena vlasti je bila i tako, i trebali su donijeti zakon o abortusu koji bi se protegnuo ko u Kaliforniji, Floridi, do 9. mjeseca trudnoće. To se zove partial birth abortion, abortus djelomičnim porodom. Dakle, to je bila jedna grozna borba između tih svih mogućih frakcija, lijevih, desnih, neodlučnih. To je bilo vrlo, vrlo glasno tada i tu taj njihov parlament je trebao usvojiti taj zakon, vrlo liberalan, i sve je pokazivalo na to da će to proći. Jel? Ljudi su bili ankete, znate kako to već ide. Jel? Znate što su njihovi biskupi učinili? Sabrali su se i naredili su svim crkvama, kapelicama, samostanima, gdje god je bio gospodin, gdje god su bili svećenici, časni i tako dalje, bogoslovi, da se danonoćno moli do trenutka kad taj zakon bude ukinut. I oni su, proročanski su rekli, jel? Dok taj zakon bude ukinut. Ja se sjećam da smo mi danonoćno imali klanjanje, dan i noć, dan i noć. U kapelici samo bila misa, prije mise, poslije mise, klanjanje, dan i noć. I došao je taj dan, taj trenutak i Poljaci su u parlamentu izglasali ustavom i tako dalje, ne znam šta se, ne sjećam se, za zaštitu nerođenog djeteta do dana današnjeg. Nitko se tome nije nadao, razumijete, nitko se tome nije nadao. To je bilo nadnaravno Božje djelovanje, nadnaravno. Ja mogu napisati, napisao sam te 30 tih knjiga, zadnja mi se sad zove Iznad tebe zora sviće. Ne, ozbiljno. Sad pišem još jednu knjigu. Ali te su knjige, filmovi, spotovi, sve to treba, sve to dobro, ovakva predavanja, super, sve to lijepo, razumijete? Ali ako nema molitve, ako nema posta, ako nema pokore, ako nema evanđeoskog načina života,
onda je borba izgubljena, ne? Jer ne može ovo zemaljsko, ovo ljudsko spasiti i učiniti u toj duhovnoj borbi neku promjenu, neku razliku. Evo. Zato trebamo taj život zaista se brinuti, boriti se. Meni će sada u 11. mjesecu 4 djetešca će se roditi koje sam spasio samo u ovom mjesecu. Pa evo, ako će netko imati viška pelena, maramica i tako dalje, tih stvarčica, slobodno donesete ili pošaljete. I svako to djetešce koje je spašeno od pobačaja je jedno posebno, posebno dijete. Sva djeca su djeca, naravno, ne te krivo shvatiti. Ali ta dječica, ti anđeli, to je nevjerojatno. To kad držiš tu bebu u rukama, trnci ti idu od glave do pete. Kad shvatiš kako se zlo moglo dogoditi, ne? A nije se dogodilo. Pomoću Božjom, pomoću Gospodina koji ljubi život, koji štiti život, ali treba nas. On želi čovjeka spasiti s čovjekom, ne? Ne s nekim lijepim maksimama, sloganima i ne da nekakvim revolucionarnim plakatima, nego on želi čovjeka spasiti preko nas, preko tebe, preko mene, kroz molitvu, kroz svjedočanstvo. Vrlo je teško živjeti kako nas je Krist učio. Teško je, jer mora biti teško. Jel? Takav život se ne može tako jeftino nekako proći. Jel? Ti Kristovi stavovi su vanzemaljski. Jel? Ljubi svoga neprijatelja, okreni drugi obraz. Ne znam, neko te traži jednu haljinu iz Zare, ti daj drugu, ne? A onda kaže, to su Isusove riječi. To je njegovo. A ko tako živi? Ko tako živi? Znači, mi idemo svi linijom manjeg otpora, pa tako i u smislu tog abortusa, a to je tuđa stvar. A to, ja sam rodila petero, pa ne moram pomagat druge. Ne znam, jel, 1000 opravdanja, 1000 nekakvih, evo. A to je itekako naša stvar. Itekako naša stvar, jel. To su sve naša djeca. To je sve borba na život i smrt. To je sve puno, puno važnije od stranaka, od ne znam čega sve ne na ovome svijetu i ovome društvu. Dijete je dijete. Dijete treba obraniti, dijete treba zaštititi, mi moramo biti njihov glas, mi moramo biti ono što bi Isus bio sada njima, jel? Milosrđe. Naš pokret za život, apostola za život, upravo to, taj logo ima milosrđe za najmanje.